Hvaljen Isus i Marija. Poštovani slušatelji, i ovoga petka smo uživo s vama na frekvencijama radio postaje Mir Međugorje. U ovoj satnici petkom, kako je već i uobičajeno, govorimo o liturgijskoj glazbi. No da bi se razumjela glazba, potrebno je često govoriti o liturgiji kojoj ta glazba služi. Logično je naime da treba poznavati ono čemu se služi. Tako i svi glazbenici, zborovođe i svi oni koji na bilo koji način sudjeluju u glazbenom dijelu liturgije trebaju dobro poznavati liturgiju, a naročito svetkovine i blagdane kroz liturgijsku godinu kako bi znali što kvalitetnije i smislenije odabrati pjesme za liturgijska slavlja. Budući da je sutra blagdan prikazanja Gospodinova u hramu ili, kako narod kaže, svječnica, danas ćemo nešto reći o tome blagdanu, o njegovoj povijesti, strukturi i o pjesmama koje je dobro pjevati na misnom slavlju. Ostanite zato s nama ovih 15 minuta. U liturgijsko-pastoralnom listu Živo vrelo u prvom broju iz 2009. godine pomoćni zagrebački biskup Monsignor Ivan Šaško piše o gospodnjim slavljima tijekom vremena kroz godinu, te kaže: postoji skupina Gospodinovih blagdana sa sadržajem otajstva koji je odraz Kristova vazma, a koja nije ušla u velike cikluse, nego je ostala poput lutajućih blagdana. Neki su pomični, vezani za vazmeni ciklus, dok su drugi dio sanktorala, ciklusa svetih, te tako datumski vezani, na primjer navještenje 25. ožujka i prikazanje Gospodinovo 2. veljače. Budući da je riječ o Gospodinovim blagdanima, neki od njih, padajući u nedjelju, zamjenjuju nedjeljnu liturgiju. U obnovi kalendara pokušalo se središnje mjesto dati vazmenom otajstvu i naglasiti jedinstvo različitih vidika Kristova života. Po svojoj su naravi liturgijska slavlja spomenčinska. Kršćanska slavlja trebaju to poštovati. Svako je slavlje na sebi svojstven način vazmeni kristološki spomen. Po rasporedu i po smještaju u godišnjem ciklusu, kao i u njihovoj raznolikosti, ta slavlja trebaju graditi bogatstvo i produbljivanje, a ne razmrvljenost u historicističkom smislu, trudeći se rekonstruirati Isusov život, niti nuditi apstraktnu teologiju. Završetak ciklusa Gospodinova očitovanja događa se 40. dana nakon Božića, to jest 2. veljače. Prema Egeriji, hodočasnici koja je boravila u Svetoj zemlji i zapisivala ono što je vidjela, običaje, događaje i ostalo, prema njoj dakle, krajem 4. stoljeća, u Jeruzalemu je prikazanje bilo slavljeno kao 40-nica od bogojavljenja, dakle 14. veljače. Oko 450. godine uvedena je procesija sa svijećama, a u 6. stoljeću u Siriji i Carigradu dobiva ime susret, misleći na susret Krista sa Šimunom i Anom kao predstavnicima izabranoga naroda. Tada se blagdan smješta na 2. veljače. Grčki naziv ove svetkovine u gregorijanskoj tradiciji, naziv susret, čitanja i euharistijski molitveni tekstovi pokazuju kako slavlje sa središtem na susretu Isusa i Šimuna u hramu ima prevladavajući kristološki karakter. No postaja u Svetoj Mariji Velikoj i crkveni napjevi koji prate procesiju od crkve Svetoga Hadrijana na Rimskome forumu do bazilike na Eskvilinu pokazuju kako je u središtu svetkovine bilo nošenje kipa Djevice Marije. U Gelazijevoj se tradiciji u 8. stoljeću ovakav način slavlja pojavljuje pod nazivom očišćenje Svete Marije, usprkos činjenici da nije bilo promjena u euharistijskoj molitvi. Ovaj naziv ostao je u rimskoj liturgiji do 1969. godine. Vraćajući ime prikazanja Gospodinova, novi je kalendar vratio i prevladavajuće kristološko obilježje.
Čuli smo, poštovani slušatelji, kako je obnovljena liturgija vratila ovom blagdanu kristološki vid, koji je ostao i u svim molitvama ovoga blagdana. Nije više naglasak na djevici Mariji i njezinome očišćenju, nego na prikazanju Gospodinovu, na njegovu susretu sa Šimunom i Janom, predstavnicima židovskog naroda, ali i susretu Gospodina s hramom. Za ovaj blagdan je ustaljen naziv svječnica, što svoje utemeljenje ima u obredu blagoslova svijeća koji se vrši na taj dan. I sada ćemo upravo progovoriti o tome obredu. Na samome početku, prije nego što započne sveta misa, stoji blagoslov svijeća koji se može vršiti na dva načina. Prvi način je duži način i on u sebi sadrži ophod. Dakle, u odgovarajući sat zajednica se skupi u manjoj crkvi ili na nekom drugom prikladnom mjestu izvan crkve kako joj kreće ophod. Vjernici drže u rukama nezapaljene svijeće. Zatim svećenik dođe s poslužiteljima u bijelu ruhu kao zamisu. Dok se pale svijeće pjeva se antifona: Evo Gospodin će naš sa snagom doći i prosvijetlit će oči slugu svojih, aleluja, koja se u pjesmarici nalazi pod brojem 340, ili se može pjevati neka druga prikladna pjesma, kao na primjer himan Ti divni kralj si nebesnik. Svećenik tada po običaju pozdravi okupljeni narod i kratkim nagovorom potakne vjernike da djelatno i svjesno proslave obred ovoga blagdana. U rimskom misalu stoje ove poticajne riječi: Draga braćo i sestre, prije 40 dana radosno smo proslavili blagdan Gospodnjega rođenja, Božić, a danas slavimo onaj dan kada su Marija i Josip prikazali Isusa u hramu. Tada je on na izvan ispunjao zakon, a zapravo je pošao u susret svome vjernom narodu. Potaknuti Duhom Svetim, dođoše tada u hram starac Šimun i proročica Ana. Oni upoznaše Gospodina i radosno ga razglasiše. Tako i mi Duhom Svetim sabrani pođimo u dom Božiji u susret Kristu. Naći ćemo ga i prepoznati u lomljenju kruha, čekajući njegov slavni dolazak. Nakon ovih uvodnih i poticajnih riječi, svećenik blagoslovi svijeće koje vjernici drže upaljene u svojim rukama. Nakon blagoslovne molitve poškropi ih blagoslovljenom vodom bez riječi. Nakon toga svećenik uzima svijeću za njega pripravljenu te započne ophod uz poklik: Pođimo u miru u susret Gospodinu. I svi krenu prema crkvi. U ophodu se pjeva antifona: Svjetlost na prosvjetljenje naroda, slavu puka svoga izraelskoga, sa psalmom, odnosno hvalospjevom Šimunovim: Sad otpuštaš slugu svoga Gospodaru po riječi svojoj u miru, jer vidješe oči moje spasenje tvoje, koje si pripravio pred licem svih naroda. Dok ophod ulazi u crkvu, započinje se pjevati ulazna pjesma: Spominjemo se, Bože, tvoje dobrote usred hrama tvojega. Kao ime tvoje, Bože, tako i slava tvoja do na kraj zemlje doseže, puna je pravde desnica tvoja. Ovaj psalam, odnosno ulazna pjesma uglazbljena, nalazi se u liturgijskoj pjesmarici pod brojem 75. Kad svećenik dođe k oltaru i iskaže mu počast, zapjeva himan Slava Bogu na visini i dalje se onda misa nastavlja po običaju. Drugi način je nešto kraći, a sastoji se od svečanog ulaza. Vjernici se dakle okupe u crkvi sa svijećama u rukama. Svećenik u ruhu bijele boje pođe s poslužnicima na prikladno mjesto, bilo pred vratima, bilo u samoj crkvi, tako da većina vjernika može prikladno sudjelovati u obredu. Kada svećenik dođe na određeno mjesto za blagoslov svijeća, svijeće se pale, a pjeva se antifona Svjetlost na prosvjetljenje naroda ili koja druga prikladna pjesma. Zatim svećenik nakon pozdrava i uvodnog nagovora blagoslovi svijeće te u ophodu krene k oltaru uz pjevanje kao i u prvom načinu. Otpjevni psalam ovoga blagdana je Tko je taj kralj slave i može se naći u pjesmarici pod rimskim brojem 12,
a također u video audio zapisu na YouTube kanalu Crkvena glazba, a note na stranicama Hilpa. Za prinos predlažemo pjesmu Punina kad dođe vremena, broj 233 u pjesmarici, a za pričest antifonu Vidješe oči moje spasenje tvoje koje si pripravio pred licem sviju naroda, koju možete pronaći u pjesmarici uglazbljenih psalama maestra Anđelka Igreca ili na stranicama za crkvenu glazbu Varaždinske biskupije. Kao pričesnu pjesmu može se pjevati i himan O svjetlo duša Isuse, koji se u pjesmarici nalazi pod brojem 201. Za završetak misnog slavlja predlažemo himan O Isuse, o spase naš, koji je u pjesmarici pod brojem 393 i 394. S ovim prijedlozima za pjevanje stigli smo do kraja današnje emisije, poštovani slušatelji. Nadamo se da je bila poučna i korisna. S vama su danas bili Ivo Šego i Frazonimir Pavičić. U nadi da ćemo biti zajedno i sljedećega petka, pozdravljamo vas franjevačkim pozdravom, mir i dobro. Gospodin će